1, 2, 3, 1, 2, 3. Gospodine, jeste li Šta? vi Jack? Imate 3 dana. O ne! Izgubit ćemo farmu. O ne, što ćemo sada? Gdje ćemo naći toliki novac? Poželi mi sreću. Ha? Šta je ovo? Moram naći bezmenog. Ej, živjeli. Ej ti prijatelju. Znaš li gdje je možda bezmeni? Krije se kod crkve. Evo te crkve. Idem ga uhitit. Evo te! Sad brzo do šerifa. Tu nešto smrdi. Evo te! Sredit ću te! Evo. Pare! Jej! Naša farma je spašena! Dragi moji, naša farma je ponosna sam na spašena! tebe.